služenje i slušanje. Poznat trag odlomak u Lukinu evanđelju o Marti i Mariji opisuje kako je Isus došao u goste. U našem životu Gospodin nas pohađa u Euharistiji. Zato je ovaj prizor aktualan. Marta prima Isusa, kao što će ga poslije Zakej sav radostan primiti. Isus je pouzdan učitelj za sestru Mariju koja sluša njegovu riječ. Ona je slušateljica riječi, logosa, vječne Božje riječi koja je tijelom postala. Gospodin sama sebe daje kao životnu pouku. Što je Tora za Stari Zavjet, to je Isus za Novi Zavjet. Marta je nalik praocu Abrahamu. Kad je vidio goste, on im trči ususret, spremno im nudi vode da si noge operu, pa da usred žege predahnu u sjeni drevnoga hrasta. Marta je nalik Abrahamu. Najavio je on do duše jedan zalogaj, s čime su se i gosti složili, ali onda naručuje pogaču od 3 mjere, svakom gostu po 1 mjera, sam odabire tele ugojeno, donosi vrhnje i napitak. Nije to samo kriška kruha. Abraham žuri k Sari, trči do stada, požuruje i ženu i momka s mesom, sam poslužuje goste. I Marta, poput Abrahama, želi pokazati Gospodinu da je došao k svojoj službenici. Riječima poslanice Kološanima, ona je po Božjoj ekonomiji postala poslužiteljicom. Za Martu također Isus je učitelj, jer on upravlja svoju riječ i njoj. Što više, te riječi poznajemo. Pouka koju Marija sluša nije zapisana. Kao u presudnim Božjim ukazanjima u Bibliji, učitelj 2 put izgovara Martino ime, Marta, Marta. 2 put izgovoreno ime znači dubok Božji zahvat u nečiji život, preokret i duhovno zvanje. Tako će biti kod Abrahama kada je Izak već na žrtveniku, kod Mojsija pred gorućim grmom, kod Samuela dok je još dječak. Isus je Marti učitelj, jer upravo njoj govori o onomu jednome što je potrebno i o dobru dijelu koji je njezina sestra izabrala. Mudra Marija isto od Abrahama preuzima upravo to jedno potrebno, čudesnu sposobnost kojom Abraham odmah sluti da mu se Gospodin ukazao. Premda su trojica pred njim, on ga oslovljava kao svoga Gospodina i klanja mu se. Dobro je prepoznao, jer evo, znaju za Saru. Plodovi su tu, Abraham i Sara dobit će dugo iščekivanoga sina. U evanđelju pred Isusom su obje. Evo Marije, koja dugo sluša kako svjedoči trajno glagolsko vrijeme. Evo i Marte, koja se cijelo to vrijeme dala na posluživanje, kako 2 put spominje evanđeoski tekst i u opisu i u njezinim riječima. I slušanje i posluživanje ovdje su pripovjedni imperfekti, naznačuju djelovanje koje traje. I jedno i drugo pripada našemu životu, i mirno slušanje i zauzeto posluživanje. Gospodin ima oka i pazi na oboje, primjećuje zabrinutost i uzrujanost kod Marte. Ovoj Martinoj zauzetosti, poduzetnosti i odvažnoj otvorenosti pripada isto ono pitanje kojim najbliži učenici Isusu predbacuju kad je na lađi spavao. Zar ne mariš? Nije ti stalo? Na isti način Marta postavlja pitanje. Gospodin dopušta Martin prigovor i prihvaća diplomatski pristup. Ne obraća se naime Marta svojoj sestri, nego dobro uočava da je Isus Mariji autoritet.
Nije Isus protiv služenja, da svoj život tako definira, došao je zato da služi. I nije on zato da čovjek bude ostavljen sam, kao što je Marija to Marti učinila. Isus samo objašnjava da je onaj dio koji je Marija izabrala valjan dio, vrijedi, bolji je. Isus cijeni njezin izbor, što je ona izabrala ostaje joj. Marija do nogu učiteljevih sluša o tajstvo pred naraštajima skriveno, a sada očitovano. Otkriva kako li je slavom bogato, upija nadu slave. Tom istom otajstvu mi se na oltaru zahvalno klanjamo. To otajstvo primamo da, prema tumačenju u poslanici Kološanima, On, Krist, bude u nama kao najradije viđen i najbolje primljen gost.